Prije 10 godina, kojim slučajem, nisam bio u Italiji, u gradu Riminiju i da nisam posjetio mjesto koje se zove Italija Minijature, nikad ne bi shvatio vrijednost grada počitelja. A tko se ne bi divio graditeljima kroz stoljeća? Vila Rustika Mogorjelo sagrađena je u 4. stoljeću, valjda nekom zaslužnom rimskom vladaru, kako bi mogao uživati u blagodetima ovoga kraja, ovih prostora. A kako ne bi i uživao u ljepotama gdje raste najkvalitetnija smokva, gdje se pije najljepše vino, a poslije ispijanja takvih napitaka čovjek može razmišljati samo o lijepim ženama. A to je valjda i bila vječita opsesija Rimljana. Koncem 80. godina na prostore Gabele dođe nekakav Meksikanac koji je pokušavao objasniti svima na ovim prostorima kako se na prostorima Gabele nalazi Troja. Tada mu je dobrodošlicu ukazao predsjednik turističke zajednice grada Čapljine, danas pokojni Jozo Pehar. Međutim, za kratko vrijeme Salonasu Price-u su se suprotstavili mnogi znanstvenici koji stekoše doktorate na tu temu. Danas o Troje osta samo priča o bogatom Meksikancu koji nije znao što će od osade, pa potroši novac u Gabeli, a Čapljincima osta samo priča da ovdje možda uistinu jesu Troja. Početkom prošlog stoljeća kroz Čapljinu je prošla željeznička pruga. Te davne 1903. godine u Čapljini je prodato 30 karata. 100 godina poslije, na istom mjestu, točnije 2003. godine, prodate su samo 3 karte. Možda nije ni čudo što je to tako, jer ovdje je vrijeme zaustavljeno ratne 1992. godine. Priču koju pričam je čapljinska. Duhan koji pušim je čapljinski. Mjesto na kojem sjedim je duhanska stanica u Čapljini, ili poznatija svim čapljincima kao Dogana. Sagrađena je početkom prošlog stoljeća, a kažu da se počela graditi 1898. Na ovom mjestu mnogi su zarađivali svoj kruh i svi su znali što im Dogana znači. Međutim, nekima već pomalo pada na pamet kako na ovome mjestu treba sagraditi nekakve poslovno-stambene objekte. Prošeta smo se starim čapljinskim duhanskim putem koji je već podavno zaboravljen.